U jednoj od ključnih utakmica u borbi za opstanak Split je derbi Začelja dočekao Cibaliju. Vinkovčani na Park Mladeži dolaze sa 3 boda za ostatka za pretposljednjim Splitom. Eventualni poraz od izravnog konkurenta bi ih promovirao u prvog kandidata za ispadanje. Split je gotovo pa idealno krenuo u proljetni dio sezone sa 4 boda iz 2 utakmice, što ih danas stavlja u ulogu favorita. S druge strane, Cibalija je ove sezone bolja u sudarima sa Splitom, sa pobjedom u Vinkovcima i remijem na Parku Mladeži. Kod domaćina samo jedna promjena u početnoj postavi odnosu na prošlo kolo. U sredini obrane umjesto Maglice je Amer Dupovac. I dalje su ozlijeđeni vratar Duka i Miloš Vidović. Peter Pakult je također napravio samo jednu promjenu. Umjesto Crnševića na ljevom beku počinje Tomislav Čuljak. Već duže vremena ozlijeđen je Frane Vitajić, a također zbog ozljede nema Marka Dabre i Matije Mišića. Split vodi svog prvog opasnog napada. Lopta od obrane Cibalije odbija se prema Tomičiću, koji povratnom loptom pronalazi Ivana Jovanovića. I Split od 9. minute vodi 1-0. Na crti je pokušao blokirati Filip Žderić, no nije uspio spriječiti vodstvo crvenih. Dvije minute kasnije novi pokušaj Splita. Sjajno ubacivanje Ivana Pešića, ali Tomičić je malo zakasnio. Evo i Cibalija u 18. minuti. Dejan Glavica sa oštrim ubacivanjem, kratko odbija Kukić, no nema igrača Cibalije koji bi pogodio praznu mrežu. U 35. novi pokušaj Splita preko svog kapetana Pešića. Matković brani. Dvije minute kasnije Split je mogao povećati vodstvo. Pavlovski nalazi Pešića, čiji udarac glavom nije dovoljno opasan za Matkovića. Split je konkretniji, što pokazuje ova situacija iz 43. minute. Korner je izveo Pavlovski, lopta dolazi do strijelca iz 9. minute Jovanovića, koji iz blizine šalje preko gola. Na poluvremenu Split Cibalija 1-0. Već u 1. minuti nastavka Split je opasno zaprijetio. Udarac Marka Pavlovskog brani Matković. Split je u nastavku više razmišljao o obrani, pa Cibalija stvara sljedeću priliku. U 60. minuti pokuša Luke Muženjaka, zaustavlja Kukić. U 74. je vjerojatno najbolja prilika koju je Cibalija danas imala. Nakon prekida, lopta stiže do Danijela Romića, no Kukić je opet siguran. Split čuva prednost, Cibalija grčevito traži pogodak. U 87. Ivan Mastelić je došao do lopte, ali nije dovoljno opasan. Konačan rezultat, Split Cibalija 1-0. Izuzetno važna pobjeda, čestitam momcima na zalaganju, na izvanrednoj požrtvovanosti, borba za 3 boda, tako, rekao sam im prije utakmice da samo tako ćemo doći do bodova i nikako drugačije. Pokazali su zube, prešli metara i metara i zasluženo na kraju slavimo 3 boda. Igrali smo dobro, digli smo se za razliku od jesenas, stvorili prvi prigode, trebali smo zabiti golove. Čak sam uvjerenja da su desni dosudio kazneni udarac za nas, ali da bismo pobijedili moramo zabiti golove.